Pao je prvi snijeg, zimska služba na terenu. Kud ban Josip Jelačić na koncertu za Hrvatsko-Austrijsko društvo. Radionica za efikasno i samostalno učenje. Pao je prvi ovogodišnji snijeg. Snježni pokrivač u kratkom je vremenu zabijelio ulice, a na teren je odmah izašla zimska služba. Od 15 sati, od kad je počeo snijeg padati, digli smo sve ekipe i ralice sa posipačima i malu zimsku službu koja čisti nogostupe. I evo sada izlazi zadnji kamion van, zadnja ralica van, svi su na terenu. Koliko je ralica? 8 ralica i imamo u maloj zimskoj službi, takozvanoj maloj zimskoj službi, isto 5 ekipa. Mi smo stalno dežurni i po potrebi se ljudi dižu, kompletne 24 sata smo u pripravnosti. Mješoviti pjevački zbor kulturno-umjetničkog društva Ban Josip Jelačić i pjevačka družina Angeluš obilježili su svojim nastupima Dan hrvatsko-austrijskog prijateljstva. Koncert su organizirali Hrvatsko-Austrijsko društvo za njegovanje privrednih i gospodarskih odnosa te Hrvatska Paneuropska unija. Hrvatska Paneuropska unija, kao i uopće Europska unija, radi na zbližavanju naroda, kulturom, kroz političke veze, kroz različite susrete koji su i ekonomski, i izložbeni, pjevački, kroz tribine, kroz napise, nekako zbližimo jedni s drugima. Mješoviti pjevački zbor surađuje s Hrvatsko-Austrijskim društvom već 4 godine, a zagrebačkoj publici predstavili su se repertoarom domoljubnih i zabavnih pjesama. U samostalne nastupe zbor i pjevačka družina otpjevali su 5 zajedničkih pjesama. Bio je zbor, pravi zbor. Znači, ne na 25, nego nas je bilo 30 i nešto, skoro 40. Da. Ja sam zadovoljan i da je tak svaki put, bilo bi super. Otvorena je izložba slika Lunjska maslina, amaterskog slikara Oskara Jeromele, koja prikazuje jedinstvenost divljih maslina iz mjesta Lun na otoku Pagu. Te masline se odlikuju time što su one drugačije, to su divlje masline koje su stare od 1200 do 1500 godina. Razlikuju se od ostalih što imaju debela stabla raznih nepravilnih oblika koje sam ja pokušao prikazati na ovim svojim slikama. Jer nigde na svijetu nema toliko tih starih maslina divljih kao što ima na tom mjestu Lun na Pagu. Ima postoje u Grčkoj i u Izraelu, ali ne u tolikom broju. Tako da je to jedinstveno u svijetu, a osim toga one su od 1963. godine zaštićene kao blago Republike Hrvatske. Otvorenju izložbe prisustvovao je veći broj uzvanika, a postavljena će biti do kraja godine. Dočaruje u biti kao da smo u prirodi, što je na neki način jedan realizam koji je dobro došao, jer najlakše shvatimo ipak jednu realističnu sliku. Nije išao u varijante da je dodavao nekakvu svoju impresiju unutar samog tog krajobraza, nego je preslikavao upravo ono što je vidio. Ali to napravio jako vjerodostojno i to mi se jako dopalo. Prvi put vidim da je netko zaista pogodio u dušu tu maslinu, nekako da ju prenese iz tog onog kamenjara tamo i tu nama donese. Mogu iz moje perspektive reći da je jako, jako za jednog amatera nešto prekrasno. U sklopu rada Gradske knjižnice Ante Kovačića započele su radionice samostalnog i efikasnog učenja koje provodi pedagoški tim iz udruge Sretna misao. Večeras je cilj zapravo bio upoznavanje roditelja i učenika kako izgleda radionica Kako naučiti učiti. To je zapravo jedino znanje koje ne zastarjeva i, hajmo tako reći, segment školskog obrazovanja koji je najmanje zastupljen. Radionice će se održavati 2 puta tjedno, a glavni cilj je pomoći učenicima nižih razreda u pripremi gradiva te učenicima viših razreda kako bi nadoknadili propušteno i što bolje se pripremili za srednju školu. Cijena radionice iznosi 250 kuna mjesečno. Sad svaki put kad dođem doma, osim što napravim znači da treba malo više učiti, ne samo pročitati, nego i naučiti na pamet, kao naprimjer pročitam, pa onda si ponovim, zatvorim bilježnicu pa ponovim.
Kako bi se pridonijelo blagdanskom ugođaju grada, pozivaju se vlasnici obiteljsko-poljoprivrednih gospodarstava na predstavljanje i prodaju svojih proizvoda na infopunktu. Evo, u nastojanjima da oživimo Zaprešićku šetnicu u suradnji sa televizijom Zaprešić, grad je postavio naš poznati infopunkt koji se tu nalazi sad već skoro godinu dana. I ovom prilikom, a povodom božićnih blagdana, dakle pred božićnog doba, pozivamo sve OPG, odnosno obiteljska poljoprivredna gospodarstva sa područja Zaprešića i Zaprešićkog kraja, da se prijave na, odnosno da iskoriste mogućnost našeg infopunkta i da prezentiraju svoju proizvodnju. Prodavati se mogu prigodni proizvodi poput meda, rakija, vina, kolača, suvenira i drugo. Grad Zaprešić, evo, time omogućava našim obiteljsko-poljoprivrednim gospodarstvima i drugim građanima koji imaju nešto za pokazati da besplatno na našem infopunktu takav svoj proizvod, ideju i pokažu. Infopunkt ima svoje djelatnike koji bi prodavali proizvode, a zainteresirani se mogu javiti televiziji Zaprešić ili na infopunkt. Evo, dobro došli svi koji imaju šta pokazati na glavnu gradsku svetnicu. 26. studenoga u kinodvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić s početkom u 20 sati održat će se četvrti Fa Fest. Nastupit će pariška klubska atrakcija Lulu Jean, Gypsy Swing kvartet Damira Kukuruzovića, Zdenka Kovačiček i Marko Glogović. 27. studenoga u muzeju Matija Skurjeni u sklopu ciklusa koncerata Nocturno u Novim dvorima s početkom u 19 sati nastupit će Zagrebački kvartet. 28. studenoga u Velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta u 19 sati održat će se praizvedba kazališne predstave Diva u kojoj glume Marija Sekelez i Natalija Đorđević. 30. studenoga u zgradi gradske uprave s početkom u 18 sati održat će se 15. sjednica gradskog vijeća grada Zaprešića. Na dnevnom redu naći će se prijedlog prve izmjene i dopune proračuna grada Zaprešića za ovu godinu, te prijedlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o komunalnoj naknadi. Udruga Sretna misao u Domu Sretne misli od 20. studenoga do 15. prosinca organizira poklonijadu, radionicu poklona za nadolazeće blagdane.